Lijep pozdrav. U ovom videu 13. zadatak državne mature osnovna razina. Zadana su tri broja A, B i C i pogledajte kako su zadane. Pitanje, koliko iznosi umnožak brojeva A i C, dakle pomnožimo ih, i uvećan za broj B? Prvo, brojevi A, B i C nisu mi baš lijepo zapisani. Vi dosta toga možete na kalkulator izračunati. Recimo A koji je 2 na četvrtu minus 2 na treću. Ali ja ću vam pokazati i bez kalkulatora. 2 na četvrtu je 2 puta 2 puta 2 puta 2, to je 16. Minus 2 na treću je 2 puta 2 puta 2, što je 8. Dakle, A je 8. Treći korijen iz 64 podijeljeno jednu trećinu. Treći korijen iz 64 je 4. Vi to možete na kalkulator. I zašto? Jer 4 na treću je 4 puta 4 puta 4, to je 64. Dijeljeno jedna trećina je kao puta recipročan od jedne trećine, a to je 3 jednine. Gledajte, trebamo li jedinicu pisati u nazivniku? Nema potrebe, kad jedan možemo i zanemariti. 4 puta 3 je 12. Imam broj C. Apsolutna vrijednost od minus 2 trećine. Apsolutna vrijednost kaže ovako, ako je broj negativan, pretvorite ga u pozitivan. Minus 2 trećine postaje 2 trećine puta. Apsolutna vrijednost od 2. Što kad je broj pozitivan? Postaje li tada negativan? Odgovor je ne. Pozitivan ostaje pozitivan. Znači puta 2 plus 1. Smijem li sad ovu trojku u nazivniku maknuti? Naravno da ne. Samo ako je jedinica. Ali kad množim, sad ću lijepo ovo zapisati isto. U dvojici ću staviti jedinicu. 2 puta 2 je 4 i 3 puta 1 je 3. Dakle, prvo je množenje. Plus 1, to je jedna jednina. I kad se svede na zajednički, znate li to sami, neću vam reći 7 trećina, neću reći postupak, imate kalkulator, ali probajte sami. E sad, izračunali smo da je A 8, B 12, C 7 trećina. Umnožak A i C, znači pomnožimo ih, uvećati, dodati B. Jednako je koliko? A je 8 puta C je koliko? 7 trećina. Dodajmo mu broj 12. Opet imamo množenje brojeva od kojih je jedan razmak, drugi nije, pa ću ovdje nadopisati 1. 8 puta 7 je 56, a 1 puta 3 je 3, plus 12 jednako. I sad imate hrpu rješenja, znači ovdje 12 plus 1. Amo na zajednički. 3 puta 1 je 3. Znači zajedničko dijeljenje 3 je 3. 3 dijeljeno 3 je 1, puta 56 je 56, plus 3 dijeljeno 1 je 3, puta 12 je 36, i rješenje je, koliko ja vidim, 92 trećine. Imamo ovih ga ponuđenog, imamo pod C 92 trećine točan odgovor. Hvala što ste gledali i ovaj video.